jest ona rečenica Daj, kaže da njegovi puti nisu naši puti, njegove misli nisu naše misli. Zašto je ta rečenica, čini mi se, bitna u odnosu prema današnjoj svetovini? Upravo iz razloga, ako ste pozorno slušali prvo čitanje ulomak iz knjige Ponovljenog zakona, tada ste mogli čuti, odnosno mogla vam je nekako zastati u uhu jedna riječ koja baš današnji mentalitet ne prihvaća, a to je riječ o poniznosti, gdje kaže Mojsije narodu da je kroz tih 40 godina Bog ponizio taj narod i iskušao i doznao što je u njegovom srcu. Kada je riječ o ovu poniznost, odnosno poniziti koji se ovdje spominje, nije riječ o tome da čovjek saginje svoju glavu, da čovjek nema svoje dostojanstvo. Dakle, nije riječ o tom poniženju, nego je riječ, sudijem se reći, o kreposti poniznosti. Koliko je potrebno poniznosti i koliko je potrebno raditi na kreposti poniznosti iz razloga što je ona majka svih kreposti. A da je to tako, posvjedočuje toliko puta ova naša crkva, osobno ponedjeljkom i četvrtkom kad imamo klanjanje, gdje onda je izložen presveti oltarski sakrament, pa pobožni puk, dolazeći u crkvu najprije iskaže štovanje svetog Antija, Tipa, a i ne primijeti presveti oltarski sakrament. Evo, poniznost je majka svih kreposti, ali i učiteljica u odnosu prema svim krepostima. Kad se otvorimo kreposti poniznosti, tada se nam potpuno drugačiji način otvaramo i prema određenim tajstvima, tajnama koje nam Sveta Majka Crkva stavlja pred oči. Pa tako i u odnosu prema današnjoj svetovini. Jer uopće moguće ljudskim umom dokučiti, ući u tajstvo ove tajne koje svetovine nemoguće. Ali ono sve moguće i upravo kroz ovaj most kreposti poniznosti čovjek u otvorenosti prema ovoj tajni doživljava jednu silnu realnost. No da bismo opet napravili iskorak u odnosu prema presvetom tijelu i krvi Gospodina našeg Isusa Krista, valja ući ono što sam pokušao reći u dvije riječi na početku našeg slave, a to je pitanje što mi to slavimo. Dakle, danas slavimo spomen muke Gospodina našega Isusa Krista. Ali ne samo da slavimo spomen muke Gospodina našega Isusa Krista, gdje se on žrtvovao za nas, mi slavimo i njegovu poniznost, jer se oplijenio kako bi postao nama o svemu sliče samo ne u grijehu. I kako bi nas, evo, po toj svojoj oplijenjenosti, ali i beskonačnoj ljubavi otkupio. Dakle, uz Bog, ovu slavnu spomena njegove muke, i ovom svetkovnom slavimo i njegovu beskrajnu ljubav prema čovjeku i čovječanstvu. A opet s druge pak strane gdje imamo tu poveznicu žrtve, ljubav, dolazimo do treće riječi, to je zajedništvo. I upravo kroz taj misterij ovoga trojstva, a sve to veže njih poniznosti, čovjek, vjernik, u odnosu prema presvetom oltarskom sakramentu, doživljava preobrazu, jer zapravo ulazi u zajedništvo s presvetim trojstvom na jedan nevjerojatan
i shvatljiv način. Upravo rekao o toj svojoj ljubavi on napuštajući ovaj svijet, ostavlja nam svoje tijelo, svoj krv pod prilikama i sasvim je logično da na današnju svetkovinu i čitamo ulomak iz Evanđelja po Ivanu, a to je taj famozni govor o kruhu života, Ivan 6. glava, negdje 10. do 56. redka. No ono što je ključno, a mi nekako to isto zaobilazimo, jest što prethodi ovom govoru o kruhu života. Ono što prethodi u Ivanovom Evanđelju, u ovom govoru o kruhu života, jesu dva čuda. Prvo je čudo gdje je Isus utihnuo more i vjetar, nastajala je utiha, i drugo čudo kao uvod u ovaj govor o kruhu života jest čudo gdje Isus nahranio silno mnoštvo. To se čudo ponavlja i u Matejevom Evanđelju. Zašto je ključno bilo napraviti ovakav uvod u odnosu prema govoru o kruhu života? Jedan vrlo jednostavan razlog, a to je kad mi prihvatimo da je Krist gospodar onog mora i vjetra, a zapravo što mora znači u židovskom narodu? Mora znači u židovskom narodu sve životne oluje, probleme, poteškoće, pogibelji. Dakle, ako shvatimo da je Isus zapravo gospodar svega toga, a to će Sveti Pavao izreći na jedan jednostavan način, ako živimo Gospodinu, živimo, i ako umiremo Gospodinu, umiremo. I ako shvatimo da jedino Krist može utažiti tu silnu glad, potrebu za istinskim životom, to je to čudo gdje je nahranjeni ono mnoštvo. Evo, tada nam dolazi Krist pod prilikama kruha i vina. No, ono što je zanimljivo, da mi sad analiziramo cijeli taj govor, ja ću odmah vratiti na stratešku pozornost, na stvari riječi, na tu 6. Ivanovu glavu i tamo negdje 56. redak, gdje evanđelist Ivan kaže nakon te njegove besjede, mnogi su rekli, sad je to govor, nećemo ga više slušati, kaže Ivan da su mnogi odstupili od njega. Dakle, odstupiti od Isusa znači da nisu bili dovoljno otvoreni onoj krepkosti, poniznosti, krepkosti koja je majka svih krepkosti, učiteljice krepkosti s jedne strane, i s druge pak strane gdje su zapravo eliminirali Krista kao onoga koji je gospodar života i smrti. I sad dolazimo do one krute realnosti i stvarnosti, a to je tko je zaista Kristov učenik i Kristov vjernik. Vjernik nije onaj koji se deklarirao kao njegov učenik i vjernik, na tom popisu ima nas Hrvata negdje 74-76%, kako kažu, pa se nikla nekakva buka, jamči da nas je puno manje. Zašto nas je puno manje? Pa vrlo jednostavno. Uzmo brojku koliko tih 74-76% ide nedjeljom na svetu misu. A onda ćemo od tih koji idu na svetu misu uzeti postotak onih koji idu na svetu priče. Pa ćemo onda uzeti postotak od onih koji idu na svetu priče, s kojim oduševljenjem, s kojom vjerom, s kojom poniznošću pristupaju tim tajnama. Pa ćete vidjeti koliki rezultat, a opet uzvišeni rezultat. Danas je vrlo malo. Ali Bog
moguće i zato Isus kaže budite sol zemlje i svjetlo svijeta. Jer nema puno soli, ko zna što je bilo dobro svijeta, zato Bog želi uzeti u svoj prst opati dovoljno kvalitetne soli i posoliti da ovaj svijet bude ukusan. Stoga, dragi brate, draga sestro, pristupajući ovim tajnama, pristupajući ovoj svetkovini, zaista postavimo pitanje jesam li spreman unutar svog života učiniti iskorak na način da moja vjera, ukoliko je deklarativna, da ta moja vjera zaista umre i da otvorim prostor za živu, životnu vjeru, onu vjeru gdje ću dozvoliti da me Bog uzme u svoj prstopad i da sa mnom posoli svijet u kojem živim, da svaki čovjek u susretu sa mnom osjeti da sam po ovim tajstvima u zajedništvu s presvetim trojstvom i da bez obzira kakve životne pogibele susrele, bez obzira